Koka, kakve ponude imamo ovaj tjedan? Ekskluzivno samo na Crnom jaju. Budite dio božićne priče obitelji Salaj i uživajte u čak 1.300.000 lampica. Dvije ulaznice za posjet imanju za samo 20 kuna. Najpovoljnija božićna drvca ikad i to po cijeni već od 62 kune uz preuzimanje u Zagrebu na čak 4 lokacije, te u Bjelovaru i Dubrovniku. Saznajte više na crnojaje.hr.